Esma je preživjela brojne strahote u logoru Sušica u Vlasenici, a kasnije i u Srebrenici. Spas je s djecom pronašla u kolektivnom centru u Ježevcu na domak Banovića, gdje i danas živim. Živim od paseke, od uglja, od ovih trava. Idem, tako radim, snalazim se. Kako je ovdje u kolektivnom centru? Pa, evo kako vidiš, ako ko dođe, gleda, teško. Neka nam nešto dovuku, i to rijedak slučaj. Nema se, da vam kažem da je teška situacija. Neko negdje nešto je kupio, neko je kućice napravio. Nas nemaju gdje ovo, što nas ostane, negdje će, kaže, nešto napraviti. Da vam kažem da je teška situacija. Kako je biti 22 godine izbjeglica? Nikako. Teško što sam se makla sa svoje dobrote i sa svoje ljepote iz Durića. Neću nikad nakav život imati kao što sam ga imala u mirna doba. U kolektivnim centrima u Tuzlanskom kantonu još uvijek živi blizu 1000 izbjeglica, ljudi koji su iz svojih domova protjerani početkom 90-ih godina. Nije niko druće pogaće došlo sa svog ognjišta, svako volio da ostao na svome, ali taki je rat. Uvijek je bilo progona, paljavine, ubijanja. Pa što se tiče ovdje, šta ja znam, kako se snađemo? Pa kako se vi konkretno snalazite? Pa kako, ne, kako mogu, živimo do tog primanja, malo i hajde. Sin ne radi nigdje, eto, tu je tu, na birovu. Mogu da mu pružim sve što mu treba, nemam te mogućnosti da mu pružim sve. A i on mora onda ići rat na nadnicu, jel? Pa teško da ima gdje na nadnicu, svako da gleda za 20 maraka možda da mu radiš, srnčiš čitav dan, teško je to. Kako, cura, da vam kažem, insanu je... Živimo lijepo sa narodom i lijepo nam je to privako i pomaže na svako narodu. Donosi nam to nešto znao. A i sam hastovo sami, pa se smisli na ono svoje. Cude same teku. Kako nije teško, odoše mi živci, bila sam bolesna, bila sam nepokretna, išla sam na dijalizu, bolesna sam, oboljala sam ovdje, izgubila sam živce, izgubila sam svo zdravlje. Od 11 godina udala se ovdje mi muž živio i živimo i sad imamo dvoje djece i borimo se nekako. Bosna i Hercegovina broji već treću generaciju izbjeglica. Od čega živimo? Ja idem isto čistim narodu, moraš, ima nas petero u kući, nikakvo primanje. Imamo tu 18 maraka, 20 begio te doplatka, ali kak ja dobila, eto, ošla jutro, zdigla sam 17. Nema. I ovo dijete studiram, evo, treća godina, Boga im fakulteta, valja izdržati to. Bi se država malo bolje trebala pobrinuti za ljudi? Može, ali nema, u državi teško. Gdje god odeš na vrata za pomoć, niko ti ne otvara. U kolektivnim centrima rađaju se i danas djeca. Imao je stipendiju i to Astor, Sarajevo Astor. I dijete mi nije otišlo, primao je on 12-13 godina, on je najbolji učenik. Evo ga na fakultetu, najbolji je. Ali prekinuli su mi, ja nisam imala uslova. Trebala sam za Sarajevo, njemu treba 100 maraka za Sarajevo. I on nije otišao jednom, on ide i na kurs, ide i na te ispite, ide, ima i o to... U bolnicu ide, ima one, kako ono se kaže, ja praksa, pa više ne zna gdje će glavu. I on je otišao, nije jednom otišao, oni su njemu stopirali. I evo druga godina, ja feninga nisam dobila. Imate li igralište ovdje? Imamo. Je li lijepo uređeno ili? Nije. Pa kako se onda igrate, kako se snalazite na igralištu? Pa samo igramo fudbala i ako dajemo gol jednim drugim i napadamo i ne znam. Svi ovi ljudi pitaju se gdje su brojne donacije koje su pristizale u Bosnu i Hercegovinu, jer su dolazili upravo zbog ove populacije. Nikad mi to nismo vidjeli, to je užasno zaplakati samo prvo za moju djecu, a nekamo li za ostalo. Ja 100 puta ne plaćem na Boga, ali plaćem ovako na svoj život. Da mi ko kad dođe, da mi pomogne, da nešto. Nikad. Nikad. Pa teško, kako nije. Gdje god dođeš kao izbjeglica, daj jedno da se ne bude izbjeglica. Ili vamo, ili tamo, ili smrt.
Već je dosadlo, 24 godine. Dosadlo ti je kad te, ko te god pita odakle si izbjeglica, živim u kampu. I meni je baš nezgodno. I curca me govori kad je drugarica, ona nju je teška koža, da ona i sad u izbjegličkom smještu. Ona bi ne volila da ima tu svoju, kao i sva djeca.